Asics Gel Nimbus 25. Možemo reći da je ovo najudobnija tenisica za trčanje koju smo ikada isprobali. U to su uključeni pravi luksuz, nova tehnologija. Nova Pure Gel tehnologija u središtu petnog dijela potplata nudi mekši dodir slom kakav nikada niste doživjeli. Novi potplat od pjene FF Blast Plus Eco 20% je deblji od prethodnih verzija i pruža iznimnu udobnost, amortizaciju i odskok. Gornji dio je također vrlo nježan i fleksibilan, a unutarnja strana pete je tako bogato postavljena da iznimno nježno obujmuje petu tijekom trčanja. One su izuzetne, iznimno lagane, iznimno mekane i fleksibilne, a upravo zbog svega toga iznimno udobne i izazovne. U ovim modelom Gel Nimbus 25 Asics je napravio odlučan korak u budućnosti tenisica za trčanje s kojima ćemo još više uživati u novim stazama. U ovim tenisicama moje tijelo i um su potpuno opušteni i nema ništa bolje od toga.